Bivši predsjednik Stjepan Mesić svega 8 mjeseci nakon odlaska s Pantovčaka s obitelji se sprema na selidbu u nove skupe nekretnine vrijedne oko 2 milijuna kuna. Kao vlasnica 2 stana u elitnom zagrebačkom predjelu upisana je supruga bivšeg predsjednika Milka. Luksuzne nekretnine plaćene su gotovinom. Beton Ilice Stjepan Mesić mijenja za zelenilo Medvednice i to je platio 1.900.000 kuna u gotovini. Novi dom obitelji Mesić u zagrebačkoj podsljemenskoj zoni imat će garažu, jedan manji stan od 50 kvadrata sa okućnicom, ali i dodatnih 110 kvadrata u potkrovu. Da ima toliko gotovine u Mesićevoj imovinskoj kartici na kraju mandata nije stajalo. Tvrdi novac su mu posudili prijatelji, imena ne otkriva. Pa to ne bi bilo korektno prema njima. Na naš upit hoće li provjeravati Mesićevu priču, Porezna uprava nije odgovorila. Stanovi su kupljeni od Štefanije Balog, šefice Mesićevih predsjedničkih kampanja. Ona uvjerava sve je transparentno. To je striktna zamjena Ilice za Borčić, na način da smo se dogovorili da zajedno prodajemo svi mi prijatelji stan u Ilici. Stan u Ilici u vlasništvu je supruge Milke, pa Mesić tvrdi ništa nije sporno. Ja nikad nisam imao društveni stan, mi smo uvijek imali svoj stan i sada prodajemo svoj stan. Dok ga ne prodaju i ne vrate posuđeno, neće na Borčec. Ko god je zainteresiran može sada doći vidjeti stan, cijenu će vrlo brzo saznati i može kupiti. Za kvadrate na Borčecu dali su gotovo 2 milijuna kuna, a 100 kvadrata u Ilici procjenjuje se na 2.300.000 kuna. Problema neće biti, još će ostati predsjedniku Mesiću i njegovoj obitelji. Za kavu. Pa ne znam za šta, ja im želim što više.